Pozdrav ljudi dragi. Jutro sam bila pustila ovaj video, ali sam ga onda i obrisala jer sam shvatila da sam zaboravila nešto da kažem, a to je da se zahvalim vama na svakom lajku koji ste ovdje ostavili, jer ja ponekad bacim oko na videa i onda vidim te lajkove. Jako mi je drago što ste tu, što podržavate moja videa, što ste dio moje zajednice. Također bih vas zamolila da i uputite uvijek neki komentar onda kada vi osjetite potrebu da nešto napišete. Jako bi mi bilo drago da pročitam. I također možete i da sugerišete ono što bi voljeli da snimam. Meni sve što se svidi ja zaista zabilježim jer volim da dijelim sa svojom zajednicom sve što se meni sviđa. Pa tako i ovaj video koji me podsjetio i vratio u moje djetinjstvo. Jutro sam pričala da sam odrasla u kući sa malim dvorištem koje je bilo prepuno cvijeća, najviše ruža i ruža penjačica u svim mogućim i nemogućim bojama, zatim hortenzije također svih boja, zatim razno neko drugo cvijeće, jorgovani i 2 višnje, zelena mala pokušena travica. Tako da jako sam se obritovala kad sam vidjela ovo cvijeće i osim putovanja cvijeće je za mene najljepši poklon, tako da evo, to sam htjela da kažem danas.